poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u zelenu zonu. Možemo reći da se aglomeracija Zaprešić odvija punom parom. Bili smo na terenu i vidjeli da se unatoč kiši radi, ali i da već postoje zastoj u prometu. U ovoj epizodi emisije Zelena zona približavamo vam trenutnu fazu radova. Sigurno ste primijetili da se radovi na cijelom području Zaprešića i okolice koje pokriva aglomeracija odvijaju punom parom. Trenutno je 35 aktivnih ekipa od Bistre do Dubravice i Marije Gorice. Radovi idu svojim tijekom unatoč vremenu, nešto je sad lošije vrijeme nego što je bilo, ali evo, naši izvođači se ne daju, rade i dalje. Nadamo se da će tako ostati i cijelu zimu. Napredak na projektu vidljiv je iz dosad što izgrađenih, što rekonstruiranih, a što saniranih, nešto manje od 60 km kanalizacije. Obzirom da su radovi počeli u siječnju ove godine, mislimo da je to stvarno jedna dobra brojka s kojom se možemo pohvaliti. Pohvaliti naše izvođače između ostalog. Direktor vodoopskrbe i odvodnje Zaprešić zna da aglomeracija građanima predstavlja prilično mnogo teškoća. Otežava svakodnevni život, posebice u prometu. Gdje se zna dogoditi da ljudi povremeno moraju po 10-15 minuta čekat na nekoj dionici obzirom na regulaciju prometa. Ali evo, moram reći da nažalost drugog načina da se ti radovi izvedu nema. Neke ulice radovi se izvode pod djelomičnim zatvaranjem prometa, odnosno djelomičnim propuštanjem, a neke ulice nažalost moramo kompletno zatvoriti. Pa bi evo spomenuo ulicu Bana Jelačića od rotora Kalamiri do rotora Veliki Vrh, koja nam je jedna jako bitna prometnica i na kojoj radovi već dosta dugo traju. Da je u tijeku sanacija te prometnice, znači izvode se radovi na dovršetku te dionice, odnosno izgradnji priključaka i kreće se odmah u sanaciju prometnice kako bi sad prije početka zimske službe ta dionica bila otvorena za promet. Valja napomenuti da nastavno na dionicu od ulice Bana Josipa Jelačića od kružnog toka Kalamiri do onog u Velikom Vrhu kreću radovi u Industrijskoj ulici, od kružnog toka Kalamiri prema potoku Lužnici. To je iduća dionica koja nas očekuje, ali koja neće biti toliko opterećena za promet obzirom da Trasa odvodnje se nalazi u nogostup, pa onda samim time neće biti takvih problema u prometu. Radovi su krenuli i u Pojatnom. Izvođač izlazi na ulicu Matije Gupca, koja barem za sad neće biti zatvorena za sav promet, ali radovi se izvode uz djelomično propuštanje vozila. Kada će izvođač ići na drugu stranu, o zatvaranju ulice Matije Gupca građani će biti pravodobno obavješteni kako bi spremno dočekali radove. Također bih htio najaviti radove, odnosno radovi se već izvode u ulici Obrubići. Dakle, to je nastavak kanalizacije radova koji su započeli prije par mjeseci. Tu ćemo imati poteškoća kod prometa kada će izvođač morat proći iz ulice Obrubići u Mokrišku ulicu. Dakle, ti radovi se neće moći izvesti bez potpunog zatvaranja ulice Pavla Lončara, a u sklopu tog zatvaranja ulice iskoristit ćemo priliku pa će se izvesti radovi na sanaciji odvodnje u ulici Pavla Lončara od Plodina do ulice Obrubići. Tako da bi to zatvaranje prometa sveli na minimum. Nastavno će radovi ići u Mokričku ulicu do spajanja sa Lužničkom. Zbog još jednog od gradilišta u Zaprešiću zatvorena je ulica Hrvatske mladeži kod dječjeg vrtića Maslačak. Međutim, ona nije previše prometno opterećena, stoga velikih teškoća nema. Htio bi još najaviti da uskoro kreće, a kad kažem uskoro, to bi bilo u idućih 10 dana ili 2 tjedna, da kreću radovi u Jablanovcu. Otvaranje novih dionica, dakle zatvorit će se Krapinska ulica u Jablanovcu, što će izazvati dosta poteškoća u prometu, obzirom da nam je to sad jedna od važnijih prometnica u komunikaciji sa gradom Zaprešićem, između Jablanovca i Zaprešića. Dakle, tu će se paralelno izvoditi radovi na izgradnji odvodnje u Krapinskoj ulici, a istovremeno će izvođač krenuti sa radovima na izgradnji magistralnog vodovoda od Westgate-a prema Jablanovcu. Dakle, ideja je da se prvo napravi odvodnja u Krapinskoj ulici, nakon toga po istom
po istoj trasi, odnosno pored odvodnje, ide se u izgradnju magistralnog vodovoda. Planirani radovi tijekom kojih će Krapinska ulica biti zatvorena trajaće otprilike 3 mjeseca. Ne radi se o kratkom vremenskom razdoblju, ali i obujam radova vrlo je velik, stoga ga nije moguće izvesti prije. Taj rok će nam još ovisiti i o vremenu koje nam slijedi, dakle ulazimo u zimski period. Ako će biti dobra zima kakva je bila proteklih godina, nadamo se da će to završiti u tom roku, ali postoji realna mogućnost da se ti radovi zbog vremena malo i oduže. Pri zatvaranju prometa u smjeru Jablanovca prema Zaprešiću promet će biti pušten jednosmjerno iz smjera Westgate-a putem ulice Marinka Bašića, ali nije ga moguće pustiti i u suprotnom smjeru. Od ostalih još radova, evo imamo u općini Bistra dosta otvorenih gradilišta, u tijeku su sanacije u ulicama u kojima je izgrađena kanalizacija. Do kraja godine se planira preasfaltirati oko 7,5 km tih kanala. Dakle, sad kad ulazimo u zimski period da sve ulice budu posanirane. Radi se još na području općina Brdovec u naseljima Laduć, Harmica, Šenkovec, isto kao i na području općine Marija Gorica. S optimizmom možemo reći da radovi teku čak i bolje od očekivanog. Zasluga je to vremena, organizacije, silne koordinacije te stalnog pritiska na izvođače da se gradilišta što prije otvore. Pa u svakom slučaju vrijeme nas je poslužilo. Bilo je lijepo proljeće, lijepo ljeto i jesen nije bila loša. Nadamo se da će takva i zima biti, tako da nam je to svakako olakšalo izvođenje radova. Pri obilasku terena u kraju Donjem, gdje se radovi odvijaju u ulici Vladimira Nazora u Vukovu selu, jasno je da se radi o prilično zahtjevnim područjima za rad. Naravno da su zahtjevna, evo na području općine Marija Gorica radimo i Dubravičku ulicu, Kolodvorsku ulicu, imamo tu i radove na vodovodu koji su u tijeku. Također se radi i u općini Pušća na nekoliko dionica. Ponekad, pogotovo u takvom brdovitom području, su nam velike dubine iskopa. Obično su to ulice manjih širina, pa onda samim time dolazi do problema prilikom izvođenja. Ali evo, kažem, imamo sreću, imamo dobre izvođače radova koji su stvarno prihvatili posla. Naravno, mi ih stalno tjeramo da rade. Da može bolje, uvijek može bolje, ali mislimo da sve u svemu, da ovaj projekat ide svojim tokom i da jako dobro napreduje. Na dijelu oko Jablanovca zbilja se očekuju gužve. Kako se radi o složenom procesu, nije bilo moguće drugačije organizirati vodu i odvodnju. Nažalost, Krapinska ulica, koja je jedina komunikacija trenutno prema Zaprešiću, to je relativno uska ulica i naravno kad uđu bageri i kamioni unutra, jasno je da moramo zatvoriti taj prometni pravac. Međutim, nisam rekao da prije zatvaranja Krapinske ulice da će se osposobiti, da tako kažem, odnosno sanirat će se glavna ulica, odnosno Stubička ulica i u Jablanovcu i u Ivancu, kako bi naši građani imali nesmetanu komunikaciju prema Zagrebu, odnosno Krapinskom mostu. Pa mi radove nećemo zaustaviti. Dakle, i tijekom cijelog zimskog perioda otvarat će se nove dionice, otvarat će se novi kanali. Naravno da će biti i dalje raskopanih ulica. Međutim, naša intencija da sada do kraja godine posaniramo sve otvorene dionice koje su raskopane. Makar već sam spomenuo, nažalost, bez zatvaranja pojedinih dionica se ne mogu izvesti radovi. Uvijek će biti nekakva alternativa, primjerice ulica Zelenga će biti prohodna za sve koji putuju prema području Brdovca i obrnuto. Dakle, nijedna dionica se neće zatvoriti ako ne postoje prometna alternativa. Aglomeracija Zaprešić hvalevrijedan je projekt. Najveći je to infrastrukturni projekt koji se dogodio na ovom području. Građanima će u prometnom smislu otežati život, ali koristi koje dobivaju zasjenit će trenutne teškoće.